Dani sunca ove godine okupljaju jako veliki broj ljudi, dakle oko 400 ljudi kako iz Hrvatske, Europe i regije. Na ovoj konferenciji po prvi put imamo i predstavnicu Solar Power Europa, europskog udruženja koje okuplja sve na razini Europe. Ona nam je ovaj put gost i pokrovitelj, isto tako pokrovitelj po prvi put je i Vlada Republike Hrvatske uz Ministarstvo gospodarstva i njegovog predstavnika, izaslanika gospodina Milatića. Imali smo i druga ministarstva, Ministarstvo poljoprivrede, Ministarstvo graditeljstva, Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture i Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. This event is just a blast. It's really great. You have so many solar enthusiasts here, but you also have, and that's very important, the political level to engage with. The whole growth is only possible if you have the political level which is completely behind the plans with supporting Solar to Soar. And this is what makes a successful event, and this is exactly what you have here. Odlično, veliki broj okupljenih, to je jako dobro, jako korisno. Uvijek je dobro znati šta misli sektor i čimbenici koji na temelju naših zakona nešto moraju napraviti. Znači da zaludu nama zakone ako su eventualno neprimjenjive, a isto tako zaludu nam primjenjivi zakone ako nema ko primijeniti. Znači da moramo svi zajedno voditi računa da ta jedna sinergija države i sektora koji se s time bave, bio da je on javni ili privatni, bude prisutna. It's amazing how many people accepted, let's say, to join. More than 400 people coming from several countries, not only from Croatia, but also from different countries all over Europe. With a panel of people coming from development, industry, politics, decision makers, and also people from European Commission. Najprije bih se zahvalila najljepše organizatorima, obnovljivim izvorima energije Hrvatske, na organizaciji konferencije koje je zaista bilo zadovoljstvo doći i vidjeti toliko sudionika iz različitih sfera, a koji su svi podjednako bitni za uspjeh energetske tranzicije u Hrvatskoj. Mi iz perspektive Europske investicijske banke naravno vidimo izvor obnovljive energije kao ključne za zelenu tranziciju i isto tako smo vrlo svjesni, kao i svi sudionici ovdje na ovoj konferenciji, ogromnog potencijala koji Hrvatska ima u smislu daljeg razvoja obnovljivih izvora energije. Energetska tranzicija je za Republiku Hrvatsku prije svega gospodarska prilika jer može omogućiti u narednih godinu dana izravne investicije u visini 2 milijarde eura. Zbog toga su skupovi poput ovog koji organiziraju obnovljivi izvori energije Hrvatske nezaobilazno mjesto susreta i razgovora o svim bitnim temama za provedbu te tranzicije. Energovizija d.o.o. je ove godine platinasti sponzor skupa Dani sunca u Bolu na Braču. Izuzetno smo ponosni i počašćeni da smo dobili tu priliku obzirom na značaj poruka koje su poslane sa skupa i nadamo se prepoznate i njihovu ulogu koju se također nadamo i vjerujemo da će u narednim godinama imati u uspješnoj provedbi energetske tranzicije u Republici Hrvatskoj. Mogli smo čuti iskustva velikih tvrtki, njihove izazove u energetskoj tranziciji. Čuli smo i dobru poruku da je energetska tranzicija velika prilika za Hrvatsku, koju Hrvatska treba sa punim samopouzdanjem iskoristiti i ne samo izgraditi vjetrokapacitete i solarne kapacitete, nego moramo izgraditi industrijska postrojenja koja će podržavati tu energetsku tranziciju u smislu proizvodnje, opreme za obnovljive izvore energije i svih drugih elemenata koji su bitni. Konferencija je bila odlična, obuhvatila je sve aktualnosti i problematiku s kojom se susreću obnovljivi izvori energije u Europi, u regiji i u Hrvatskoj. Između ostalog obuhvatila jednu novu temu agrosunčanih elektrana. To je jedan koncept koji povezuje poljoprivredu i proizvodnju energije. Takav koncept proizvodnje omogućava poljoprivrednicima s jedne strane zaštitu od nepovoljnih klimatskih uvjeta, a s druge strane omogućava stvaranje dodatnog prihoda. Ono što smo očekivali od ove konferencije, vjerujem da smo i dobili. Dobili smo dobru platformu za razmjenu iskustava, na koncu ne samo na ono što su pohvale koje se podrazumijevaju, jer je uistinu vrijedna inicijativa i važno pričati o obnovljivim izvorima energije, ali i mogućnost da iskažemo neke konkretne primjedbe
kako bi se prakse popravile, a očito je da ima načina kako bi se te prakse mogle popraviti, prije svega za gospodarstvo i ono koje će nam sutra opstati i zapošljavati ljude u našim ruralnim područjima. Što se tiče naše solarne slike, jasno da svi znamo da ona nije bila najbolja do prije praktično nekoliko godina. Onda je krenulo sa samoopskrbom i za proizvodnjom za vlastite potrebe, gdje smo mi praktično iz ničega danas došli na 217 megavata. I izvjesno praktično svaka godina će biti novih 100 megavata, to je jednostavno neminovnost, to se sada događa. To je jedan dio priče. Drugi dio priče su solarne elektrane kao samostojeće solarne elektrane, što je u stvari još najveći interes države u energetskom smislu. Ovaj drugi dio je veliki interes države da se pomogne privredi i građanstvu i to ćemo jasno nastaviti poticati. Cilj je pokazati ono što cijela Europa želi što prije postati energetski samodostatna. Ovdje upravo smo govorili o tome na koji način Hrvatska može do 2030. biti energetski samodostatna. Mi u ovom sektoru, svi koji jesmo, apsolutno znamo da je to moguće s obzirom na nove poslovne modele. I have the impression that a lot of eyes are looking in that direction to start transforming the system and to make it more, let's say, entering the new energy economy, the new energy industry. So it's, I would say that it's not renewable or solar, which is a chance for these countries, but these countries are a chance for the energy transition. But the key takeaways are that you are really harvesting the diversity of solar, looking at solar in synergy with agriculture, looking at solar when it comes to infrastructure, how, for example, motorways could also have solar and integrate solar, and many, many other things. You're looking into permitting, so a lot is happening. That's what I take from the panel, and I hope this will make all these goals reality in Croatia. Pozivam sve koji su bili ove godine da nam se pridruže sljedeće godine i da vide da li ove teme kojima smo komunicirali na ovoj konferenciji, da li smo ostvarili neke ciljeve i promjene do sljedeće godine.